Hrvatski radio, obrazovni program. Četvrtkom. Rujna 1944. Već 60 sati padobranci satnika Erika McKaya odolijevaju napadima pancer grenadira iz 9. SS divizije. U nedjelju 17. rujna desetine tisuća savezničkih padobranaca iskrcali su se u Nizozemskoj kako bi osigurali savezničku pobjedu do Božića. Plan je bio da se američka 101. Zračno-desantna divizija iskrca u Eindhovenu i zauzme mostove na rijeci Dommel. Američka 82. Zračno-desantna divizija trebala se iskrcati u Nijmegenu i zauzeti mostove na rijeci Val. A britanska 1. Zračno-desantna, u čijem su sastavu bili padobranci satnika Erika McKaya, trebala se iskrcati u Arnhemu i zauzeti mostove na Donjoj Rajni. Zauzimanjem tih mostova ispred saveznički vojski otvorio bi se put prema sjevernoj Njemačkoj. A prodor u Njemačku u rujnu 1944. značio bi završetak rata do 45. godine. 60 sati nakon iskrcavanja McKayevi ljudi bili su opkoljeni u Arnhemu, u lokalnoj školi smještenoj na sjevernom ulazu u most. Samo je 13 padobranaca moglo još stajati na nogama. Svaki od njih imao je jedan okvir streljiva. S udaljenosti od 60 metara jedan je tank tipa Tigar ispaljivao granatu za granatom u južno pročelje škole. Satnik McKay odlučio se probiti iz škole. U međuvremenu je jedna granata ranila još nekoliko njegovih ljudi. Cornelius Ryan u knjizi Nedostižni most piše: Pogavši 5 ljudi, McKay krene prema istoku, to jest u jedinom smjeru za koji je vjerovao da ga Nijemci neće očekivati. Naumio se pritajiti i pokušati se probiti prema zapadu da bi se pridružio glavnini. McKay povede svoje ljude preko ceste, a onda kroz srušene kuće na suprotnoj strani u susjednu ulicu. Tamo nalete na dva tenka u pratnji 50-orice ili 60-orice vojnika. Razvivši brzo streljački stroj, 6-orica padobranaca otvore vatru na zaprepaštene Nijemce. Svaki od nas imao vremena samo za jedan okvir streljiva, sjeća se McKay. Sve je bilo gotovo za 2-3 sekunde. Nijemci su padali poput polupraznih vreća žita. Njemački su se vojnici brzo pribrali i ubili jednog, ranili drugog McKayevog padobranca. Kad su padobranci stigli do privremenog zaklona, satnik je preostaloj trojici rekao: bitka je završena. I naložio im da svatko pojedinačno pokuša pobjeći iz njemačkog obruča. 1944. godine Arnhemski most neće biti zauzet i rat ipak neće završiti do Božića. Nakon što su ga napustila zadnja trojica njegovih padobranaca, satnik Erik McKay je s ramena skinuo oznake čina i zaukao se pod jedan grm ruža. Mislio je malo odspavati kako bi sakupio snagu za bijeg, ali tada je začuo glasove njemačkih vojnika. Satnik je imao razdaranu i krvavu odoru i nadao se da će ga njemački vojnici zamijeniti za mrtvaca. Cornelius Ryan piše: odjednom osjeti silan udarac nogom u rebra. Podnese ga opušteno poput mrtvaca. A onda odjednom osjetim bajunet u butini. Njegov vršak sa škripom završi na kosti zdjelice. McKay se sjeća kako začudo nije osjetio bol, samo ga je šokirao pogodak vrška bajunete u kost zdjelice. Bol je osjetio tek kada je bajuneta izvučena iz rane. U McKayu se podigne gnjev, skoči na noge i povuče Colt. Prokletstvo, zar ćete britanskog časnika probadati bajunetom, poviče. Iznenađeni McKayevom provalom gnjeva, Nijemci ustuknu.
Za trenutak je kod tog grma ruža vladala apsurdna situacija. Desetak iznenađenih njemačkih vojnika stajalo je oko britanskog satnika kojim je prijetio pištoljem. McKay je znao da njemački vojnici ne mogu u njega pucati jer su stajali u krugu i pogodili bi i nekog od svojih drugova. S druge strane, on im nije mogao pobjeći jer ih nije mogao sve ubiti i raniti. Na kraju je tu smiješnu pat poziciju satnik prekinuo bacanjem svog kolta preko vrtnog zida, jer nije htio da ga njemački vojnici uzmu kao suvenir. Doduše, njemački vojnici ipak su nešto našli kod zarobljenika. Pritisnuši McKaya uza zid, Njemci ga stanu pretraživati. Oduzmu mu sat i srebrnu bočicu kojom se služio još njegov otac, ali previde kartu bijega što ju je imao u džepu na prsima. Neki mu časnik vrati bočicu. Kad je McKay zahtijevao sat, rekoše mu: "Na vašem vam odredištu neće biti potreban, a mi i onako oskudjevamo u satovima." S rukama povrh glave otjerao ga u zgradu u kojoj su se nalazili drugi britanski zarobljenici. Obilazeći skupinu za skupinom, McKay ih podsjeti da im je dužnost da pobjegnu. Odjednom McKaya, koji je bio jedini časnik među zarobljenicima, odvedu u drugu prostoriju na ispitivanje. "Odlučio sam prijeći u napad," sjeća se satnik. Tamo je bio neki njemački poručnik koji je savršeno govorio engleski. "Ja mu odlučno i uglađeno kažem da je za Njemce sve svršeno i da sam spreman prihvatiti njihovu predaju." Poručnik me zapaljeno pogleda i time je ispitivanje bilo završeno, prisjeća se McKay. Dok je satnik McKay tražio bezuvjetnu predaju od njemačkog SS oklopnog korpusa, s čijim su se vojnicima u Arnhemu sukobili britanski padobranci, britanska prva padobranska divizija prestala je postojati. Na tisuće McKayevih drugova već je bilo zarobljeno i smješteno u niz improviziranih logora. Skoro 1500 britanskih padobranaca bilo je mrtvo. Samo se mali broj njih izvukao iz vještičeg kotla, kako su nazivali bitku za Arnhem. A izvlačenje iz tog kotla bilo je mukotrpno. Cornelius Ryan piše: "Kaplar Thomas Harris iz prvog bataljuna sjeća se stotina i stotina ljudi koji su čekali da budu prebačeni na drugu obalu. Pod težinom onih koji su se pokušavali ukrcati, neki su čamci potonuli. A kad su Njemci odredili ispravan domet, područjem iskrcavanja počele su pljuštati mine iz bacača. Poput mnogih drugih, Harris naumi preplivati rijeku. Skine borbenu odjeću, izuje obuću, baci se u rijeku i uspije ju preplivati. Drugi nisu bili tako sretni. Kad je topnik Charles Pevy stigao na rijeku, područje ukrcavanja bilo je zasuto vatrom iz teških strojnica. Ljudi se bace na tlo, netko dopliva do mjesta na kojem je ležao Pevy. Ne osvrćući se na vatru što je zasipala obalu, čovjek se izvuče iz vode i reče teško dišući: "Hvala Bogu, prešao sam." Pevy začuje i glas drugog čovjeka: "Glupane, još si uvijek na istoj strani." Plan operacije Market Garden, kako se nazivao taj pokušaj zauzimanja mosta u Nizozemskoj, tražio je da se tri savezničke padobranske divizije iskrcaju što padobranima, što jedrilicama i zauzmu niz prijelaza, među njima je bilo pet mostova, na oko 100 kilometara dugom potezu između nizozemsko-belgijske granice i grada Arnhema. Uz to, padobranci su dobili zadatak da drže otvorenim koridor kojim će napasti britanske oklopne postrojbe. Ali bi uspio prodor britanskih tenkova i njihovo spajanje s padobrancima, sve te prijelaze trebalo zauzeti neoštećene. Ono što je bilo posebno čudno kod tog odvažnog plana je da je njegov tvorac bio vjerojatno najoprezniji saveznički zapovjednik, britanski feldmaršal Bernard Law Montgomery. 23. kolovoza 1944. feldmaršal je s općim okvirom plana upoznao vrhovnog savezničkog zapovjednika Dwighta Eisenhowera. Njemu se plan svidio. Kad je Eisenhower napustio Montgomeryjev stožer, britanski feldmaršal plan objasnio generalu Robertu Browningu, zapovjedniku savezničkih padobranskih divizija. Browning baš i nije bio oduševljen planom. Pokazujući najsjeverniji most preko Donje Rajne kod Arnhema, zapita: "Koliko će vremena biti potrebno oklopnim jedinicama da stignu do nas?" Feldmaršal Montgomery mu žustro odgovori: "Dva dana." Još uvijek promatrajući kartu, Browning reče: "Možemo ga držati 4 dana. Zatim doda: "Ali gospodine, ne odlazimo li možda za jedan most predaleko?" Tenkovi nisu drugog dana stigli do padobranca u Arnhemu i 4. dana nisu došli do mostova na Donjoj Rajni. Ali tog 4. dana više nije bilo organiziranih britanskih postrojbi oko tog mosta koji je bio predaleko. Tog 4. dana operacije Market Garden, satnik McKay s početka ove priče pokušao je pobići iz njemačkog zarobljeništva. Cornelius Ryan piše: "U stražnji dio kamiona ukrcali su i stražara da bi otežali svaki pokušaj bijega," kaže McKay.
Rekao sam momcima da mu se primaknu i da ga okruže, da ne bi morao upotrijebiti oružje. Kad je kamion na kojem se vozio McKay u jednom zavoju usporio vožnju, satnik McKay iskoči i pokuša pobjeći. Na nesreću, izabrao sam najgore mjesto, sjeća se satnik. Iskočio sam na oko metar daleko od stražara. Zaskočio sam ga pokušavši mu slomiti vrat. Tada su stigli i ostali. Prebili su me do besvijesti. Uporni satnik napokon je uspio pobjeći iz njemačkog zarobljeništva. Na tisuće njegovih drugova nisu. Kako jedna vojna operacija završi takvom katastrofom? Priča je naravno duga. Govori Tihomir Ponoš, profesor povijesti i novinar Novog lista. Montgomery je imao jedan plan, njegov prvi plan je bio plan Komet, kojim je trebalo zauzeti mostove na Rajni od Arnhema do Vesela. E sad, to zvuči divno i krasno, međutim, da bi se došlo do Rajne, između zapadnih saveznika Rajne su još dvije velike rijeke, Val i Mas. Nakon istog vremena je Montgomery uspio shvatiti da je to ipak preveliki, prekompliciran zalogaj i da bi vjerojatno britanski, odnosno saveznički padobranci uglavnom izginuli uludo u tome, tako da je ta operacija otkazana 10. rujna 1944. To je inače zgodno, kad govorimo o tim datumima, to je 10. rujna, operacija Market Garden je startala 17. rujna, dakle stvarno se radilo doslovce o danima. I onda je smišljena ta operacija Market, operacija Market Garden su zapravo dvije operacije koje su se trebale spojiti. Operacija Market trebalo je na liniji Eindhoven-Arnhem zauzeti mostove. Dakle, zauzeti mostove na rijekama Val, Mas i Rajna, osvojiti ih i ovladati kanalima i zapravo omogućiti udar drugoj britanskoj armiji, koja bi onda i korištenjem tih mostova prodrla prema Njemačkoj. Za razliku od te operacije, to je dakle zračni dio operacije, operacija Garden je kopneni dio operacije koja kreće zapravo po planu, a tako otprilike i bilo, čim se padobranci desantiraju, a za nju je bila zadužena britanska druga armija, posebno glavninu udara je trebao iznijeti 30. korpus. Montgomery je tu operaciju Market nazvao sagom preko mostova. Kada je gledao kartu, onda su naprosto pred njim nizali gradovi i gradići ispresjecani rijekama i kanalima sa brojnim mostovima. On je trebao, kazao da treba rasprostriti taj sag prego mostova, s obzirom da je taj sag jako dugačak, on je zaključio da s obzirom na raspoloživost snage nužno mora biti uzak i da neće biti puno snage za osiguranje bokova, nego kad se padobranci desantiraju, tri grupe padobranaca, da treba naprosto jurnuti i doći do treće grupe koja će biti u Arnhemu, i kad se to zauzme, onda se stvaraju pretpostavke za daljnji skok prema Njemačkoj i onda se zapravo mogu u kompletu osiguravati. Godine 1939. britanska obavještajna služba je u Bletchley Parku, mjestu udaljenom 80 km od Londona, smjestila super tajni projekt Ultra. Svrha tog projekta bila je presretanje i dešifriranje signala koji su dolazili od Enigme, stroja za šifriranje kojeg su koristile oružane snage nacističke Njemačke. Enigminu šifru prvi su razbili 30. godina 20. stoljeća poljski kriptografi, predvođeni matematičarom Marijanom Rejevskim. Početkom 1939. projekt dešifriranja enigminih poruka seli se u Veliku Britaniju, u Bletchley Park. Krajem ljeta 1944. u Bletchley Parku dešifrirane su na gomile poruka koje su ukazivale na činjenicu da se oko Arnhema okupljaju značajne njemačke snage. Planeri Market Gardena nisu se obazirali na te izvještaje. I drugi su izbori ukazivali da položaje oko Arnhema neće braniti samo njemački starci i djeca. Cornelius Ryan piše. Posade bombardera koje su se proteklog tjedna vratile s drugih zadataka izvijestile su o 30% povećanju protuzrakoplovne vatre s raznih mjesta oko mosta u Arnhemu i s uzletišta u Delenu, 11 km sjeverno. Pojačana protuzrakoplovna obrana nije zabrinula planere. Oni su na zahtjev pilota Kraljevskog ratnog zrakoplovstva samo pomaknuli mjesto gdje će sletiti jedrilice. Rješenje se činilo elegantnim, kasnije će ono biti jedan od razloga za propast operacije. Što dalje padobranci slete, to će im trebati više vremena da dođu do cilja.
a njima s druge strane su bile prije svega teritorijalne jedinice u Nizozemskoj, su bile prilično slabo upotrebljive jedinice pod zapovjedništvom izvrsnog generala Christiansena, bio tako jedan od najnepoznatijih njemačkih generala Drugog svjetskog rata, vjerojatno potpuno nesposoban da bude trupni zapovjednik, i on je zapravo bio teritorijalni zapovjednik u Nizozemskoj od 40. godine pa nadalje. Osim njih, tamo su se nalazili vojnici SS pod oficirske škole. E, to su već bili ljudi s kojima baš nije bilo puno šala, ali su bili prilično dobro izvježbani i vrlo motivirani. Zatim, tamo je bila jedna, recimo, SS posadna bojna, koja je također imala solidnu borbenu vrijednost. Nalazili su se, recimo, dijelovi divizije Hermann Göring. Međutim, 7. rujna, otprilike u područje desanta, stižu ostaci 9. i 10. SS oklopne divizije, odnosno ostaci 2. SS oklopnog korpusa. Iz Nizozemske su iz dana u dan stizale loše vijesti. Nizozemski pokret otpora primijetio je da oko Osterbeka, mjesta udaljenog par kilometara od Anhema, ima sve više i više njemačkih vojnika. Henrija Knapa, šefa obavještajne službe pokreta otpora u Anhemu, posebno su zaintrigirale namirnice koje su tražile njemačke okupacijske snage. Cornelius Ryan piše. Njemački časnik sa stožernim oznakama bojnik Horst Schmeckel posjetio je niz trgovina u Renkumu, Osterbeku i Anhemu i naručio veće količine živežnih namirnica koje je trebalo isporučiti hotelu Tafelberg u Osterbeku. I te su narudžbe pobudile Knapovu znatiželju. Među njima je bilo namirnica koje je bilo teško pronaći, a i specijaliteta poput skupocjenog džina, kakve je nizozemsko stanovništvo viđalo vrlo rijetko. Takva luksuzna roba upućivala je na dolazak nekog visokog njemačkog časnika. Oko Osterbeka pojačane su njemačke straže, stigao je odred vojne policije. Nizozemski pokret otpora nastao je saznati tko dolazi u lijepe hotele smještene u šume kod Osterbeka. Fouter van der Kratz, pripadnik pokreta otpora, dobio je zadatak da razgleda automobile oko hotela i da na njima pronađe bilo kakvu oznaku ili zastavicu po kojoj bi se mogao identificirati časnik koji dolazi u te hotele. Kad se uputio prema hotelu, odmah ga zaustavi straža. Morate me propustiti, reče van de Kratz Nijemcu. Radim na benzinskoj crpki koja se nalazi u toj ulici. I Nijemac ga propusti. Tri ostala stražara ga samo znatiželjno pogledaju. Prolazeći pokraj hotela Tafelberg, van de Kratz razgleda prilazni puteljak i ulaz. Nijedan parkirani automobil nije imao oznake po kojima bi ga mogao identificirati. Međutim, pokraj ulaza u hotel nalazio se stijeg od kovine u obliku crne, crvene i bijele šahovske ploče. Obavještajci pokreta otpora odmah su prepoznali stijeg. On je bio znak zapovjednika njemačke grupe armija. U tom području postojao je samo jedan takav zapovjednik. Bio je to feldmaršal Walter Model, zapovjednik grupe armije B. Führerov vatrogasac, kako su ga zvali, smjestio je svoj stožer u hotele u šumi kod Anhema. Bojnik Brian Urquhart, šef obavještajnog odjela nadležnog za operaciju Market Garden, sada je već bio ozbiljno zabrinut onim što bi britanske padobrance moglo dočekati kod mosta u Anhemu. I on je zatražio da eskadrila lovaca Spitfire nadleti područje oko Anhema i snimi niz fotografija. Lovci su snimili niz fotografija u brišućem letu. Na njih 5 nalazili su se snimljeni njemački tenkovi koji su bili razmješteni u šumi. Na te podatke iz Nizozemske su stizale ove informacije. Cornelius Ryan piše. U četvrtak, 14. rujna poslijepodne, Henry Knapp primi vijest od svoje mreže. Nekoliko izvora obavještavalo je o velikim formacijama oklopnih jedinica, tenkova i oklopnjenih vozila raspoređenih u polukrugu sjeverno od Arnhema. Jedinica je bilo kod Beckbergena, Epsea i duž rijeke Eisel. Među njima je bio čak i jedan zaprepašćujući izvještaj o 20 do 30 tenkova Tigar, ali nije bio ustanovljen broj jedinica. Sigurno je bila identificirana samo jedna, a i to posve slučajno. Jedan od njegovih agenata zapazio je neke čudnovate oznake na nekim tenkovima, preokrenute znakove F s kuglom u dnu. Bojnik Urquhart je s tim podacima i fotografijama otišao kod generala Frederika Browninga, zapovjednika savezničkog zračno-desantnog korpusa. General je proučio sve snimke i rekao, na vašem se mjestu ne bi uznemiravao zbog toga. Nakon sastanka s generalom, bojnika je posjetio medicinski časnik korpusa i poslao ga na dopust zbog iscrpljenosti. To se dogodilo 2 dana uoči početka operacije Market Garden. A one čudne oznake brzo su identificirane.
One su pripadale jednoj od pancer divizija u sastavu SS oklopnog korpusa. Taj korpus se do malo prije toga u Francuskoj borio protiv zapadnih saveznika i zapravo je bio povučen na, pa recimo to tako, na odmor. Ta 10. SS oklopna divizija, da ne bi bilo zabune, SS oklopne divizije su upravo bile elitne, naoružane najmodernim naoružanjem. Ona je trebala ostati po planu u Nizozemskoj i tamo sačekati pojačanje, ponovo postići svoju idealnu brojku, dakle popunjenost i tako dalje, ponovo biti uključena u borbu. Za razliku od nje, 9. SS oklopna divizija je trebala biti upućena u Njemačku, praktički rasformirana pa ponovo formirana u Njemačkoj. Međutim, otprilike 2500 vojnika te divizije je ostalo u području gdje se zbio desant, a zahvaljujući i Feldmaršalu Modelu, ali i zapovjedniku te 9. SS oklopne divizije Harzeru, ta vojna formacija je ostala itekako upotrebljiva. Ona je u tom trenutku uglavnom bila bez težeg naoružanja i bez tenkova, ali ipak s nešto gusjeničara, tako da su oni uglavnom imali jedinice veze, pa nešto inženjerije i tako, ajmo reći nekakve popratne jedinice. Ali zahvaljujući njima dvojici, kompletni ti ostaci 9. divizije su bili organizirani tako da se u svakome trenutku na bilo kojem točci mogu istog trenutka uključiti u borbu. General Browning, koji je svog načelnika obavještajne službe, koji mu je došao s uznemirujućim podacima, onako spremno poslao na bolovanje, bio je suprug glasovite spisateljice Daphne de Maurier. Imao je sjajno aristokratsko držanje i nije imao borbeno iskustvo u Drugom svjetskom ratu. Ipak, došao je do čina general pukovnika, bio je zamjenik zapovjednika savezničke prvoj zračno-desantne armije, u čijem su sastavu bile dvije američke, jedna britanska padobranska divizija, koje su trebale zauzeti mostove u Nizozemskoj u sklopu operacije Market Garden. I taj Browning je bio jedan od razloga za uznemirenost koja je vladala kod američkih zapovjednika. General John Gavin, zapovjednik 82. zračno-desantne divizije, u svoj dnevnik pod nadnevkom 6. rujan 1944. napisao: Browningu bez ikakve dvojbe nedostaju kako držanje, tako i utjecaj i prosudba, koje se mogu dobiti samo zapovijedanjem trupama u borbi. Njegov je stožer površan. Sada postaje sve jasnije zašto Britanci tako teturaju napredujući. Njihovim trupama nedostaje znanje, one nikad ne zalegnu u prašinu i blato kako bi naučile stvari na teži način. Gavinu se nije sviđao niti plan. Njegova divizija morala je zauzeti golemi 456 metara dug most preko rijeke Maas kod Gravea. I uz to morala je zauzeti još 4 manja mosta preko kanala koji spajaju rijeke Maas i Val. Uz to morala je zauzeti i veliki most preko Vala koji se nalazi u središtu Nijmegena, grada koji je tada imao oko 90.000 stanovnika. A nijedan od tih ciljeva nije se mogao smatrati osvojenim dok se ne zauzme uzvisina Grosbeck, udaljena 3 km od Nijmegena. S nje se okolica mogla promatrati kao na dlanu. Uz to, Gavina su brinuli i piloti. Na Siciliji njegovi su padobranci bačeni i do 50 km od zone iskrcavanja. U Normandiji je bilo nešto bolje, ali ne toliko bolje da se u diviziji ne bi proširila šala da ona uvijek leti sa slijepim pilotima. A na sve to došla je činjenica da je zemljište koje je trebalo zauzeti bilo sve samo nepogodno. Radi se o tri velike rijeke, pa su tu nekakvi mali pritoci, kanali i tako dalje. Brojni kanali, jer tamo ljudi, za razliku nekih drugih europskih zemalja, vole raditi kanale čisto radi melioracije, poljoprivrede i tako. To je dakle izrazito nezgodno za ratovanje, posebno nezgodno za brze tenkovske prodore, kada se ovisi o tome hoće li neki most biti sačuvan ili ne. Ako neće biti sačuvan, onda će se morati graditi pontonski most, a pitanje je hoće li se moći izgraditi pontonski most, jer rijeka na nekom mjestu može biti malo prevelika, pa se može dogoditi da treba nekoliko dana da bi se izgradio neki pontonski most, jer je rijeka recimo široka 400 ili 500 metara. Onda izgradnja pontonskog mosta, recimo tipa Bailey, to je bio jedan jako dobar pontonski most britanske konstrukcije, bio jako zahvalan, izuzetno jednostavan za postavljanje, brzo ga se dalo postaviti, ali se s njim nije mogla premostiti velika rijeka. Dakle, hoće li Bailey biti dovoljan ili ne. To, druga stvar, nije baš najzgodnije bacati padobrance na takva mjesta. Osim toga, tu sad više nije bilo samo pitanje kanala i rijeka,
nego konkretno poljska padobranska brigada je trebala biti desantirana na Poldre u Nizozemskoj, koji je bio močvaran. I kada se raspravljalo o operaciji, onda su Britanci odbili zapravo da ih se desantira tog prvog dana desanta na taj Polder, upravo zbog toga što je riječ o močvarnom terenu, pa i čak je bilo mjesto koje nije bilo ni pretjerano blizu Arnhemu, dakle oni bi pali u močvaru i nakon toga bi se trebali mučiti da se probiju do Arnhema. Ali je odlučeno da se po planu dva dana kasnije na to isto mjesto desantira poljska padobranska brigada. Sad valjda je svakome jasno da se močvara nije trebala pomaknuti za tih 48 sati. Rujna 1944. ogromna zračna flota uzletila je sa aerodroma u istočnoj i srednjoj Engleskoj. Oko 4700 zrakoplova sudjelovat će u operaciji Market Garden. Dobar dio tih letjelica bile su jedrilice koje su vukli bombarderi ili transportni zrakoplovi. Priču jedne od tih jedrilica donosi povjesničar Max Hastings u knjizi Armageddon. Te nedjelje iznad Nizozemske vučen u jedrilici brzinom od 200 km na sat, jedan pilot jedrilice, mladi teksašanin po imenu Jack Curtis Goldman, ugledao je vozača džipa kako zgureno sjedi iza njega. "Molim se za tebe," rekao je vozač pilotu. "Zašto?" "Zato što ako tebe pogode, nema nikog drugog tko bi znao upravljati jedrilicom." Presjekli su uže za vuču na 300 metara visine i krenuli u strmo obrušavanje. Goldman je pokušavao poravnati jedrilicu s brazdama od oranja na poljima ispod njega, ali zemlja mu se brzo približavala. Udar, trzaj, udar i već su jurili po zemlji u toj letjelici napravljenoj od šperploče i platna. Spustili su se sjeverno od rijeke Maas, nepunih 10 km od nizozemsko-njemačke granice. Nad Nizozemskom je i zrakoplovo iskakalo na tisuće padobranaca. Jedan od njih, Bob Pitling iz britanske druge padobranske brigade, izjavio je da je iskrcavanje bilo divno, poput vježbe u Engleskoj. Britanci su međutim, eto ipak desantirani toga 17. rujna u kod Arnhema i zapravo jedna njihova bojna je desantirana dosta blizu tog glasovitog mosta kojeg su oni trebali zauzeti i krenula je prema mostu. Druge dvije bojne su desantirane relativno daleko. Britanci su imali, pored svega, još jedan peh. One su, od te tri divizije koje su sudjelovale u napadu, zapravo samo one su imali zapovjednika koji nije bio padobranac. Bio Scott John Urquhart se zvao. On je bio dosta sposoban vojni zapovjednik, ali cijelu karijeru je proveo u lakom pješaštvu. I onda su ga pod stare dane prebacili u padobrance, i to k tome još za zapovjednika divizije, a on je smatrao prvo da je prestar pa da bi prolazio kompletnu padobransku obuku. Druga stvar, da više nije mogao promijeniti svoj način mišljenja, on je bio laki pješak, a ne padobranac, dakle to su ipak malo drugačiji načini borbe, taktičkog razmišljanja itd. I treća stvar, a to je za zapovjednika bilo koje padobranske jedinice, svejedno koliko god velika ili mala bila, on ima jedno stvarno jako nezgodno osobino, stvarno bojao letenja. Operacija Market Garden trebala iznenaditi njemačke snage u Nizozemskoj. Iznenađenje je postignuto. Feldmaršal Model je 17. rujna 1944. oko podneva sjeo za stol kako bi ručao. Prošlih nekoliko dana i noći trajalo je bombardiranje iz zraka njemačkih položaja oko Arnhema, ali sve to nije upućivalo na padobranski desant. Uostalom, britansku 12. grupu armija koja se nalazila nasuprot Modelove grupi armija vodio je Feldmaršal Montgomery, jedan od najopreznijih savezničkih zapovjednika. Ali Model će doživjeti jedno od velikih iznenađenja u svom životu. Nije on bio jedini koji se iznenadio. Satnik John Killick iskočio je padobranom nad Arnhemom. Max Hastings piše. Killick je krenuo u šetnju prema Arnhemu kako bi pronašao ljude iz svoje postrojbe koji su trebali zauzeti most u gradu. Nakon nekoliko metara na cesti je pronašao BMW-ov motocikl. Uzeo ga je i s njim krenuo prema istoku. Nakon kilometra i pol ugledao je niz njemačkih cestovnih oznaka i zaustavio se. Bio je to hotel Teufelberg u kojem je bio stožer feldmaršala Waltera Modela. Stožer je na brzinu napušten čim su se prvi padobranci počeli spuštati. Nije bilo duše za vidjeti. Killick je upalio radio i prčkao po mesnim okruglicama koje su se nalazile na stolu za ručavanje.
Nakon što je dan započeo čitanjem nedjeljnih novina u Engleskoj, osjetio sam da se nalazim u krajnje apsurdnoj situaciji. Slušam BBC i jedem ručak pripremljen za njemačke časnike. Napad je započeo u nedjelju, što su kasnije neki Britanci zaključili da nikad nedjeljom nije dobro započeti nikakav posao, pa tako ni desant ovaj, kod Arhema. Prva britanska ta padobranska divizija, ona tehnički gledano je spuštena školski bez ikakvih problema, ali se dosta brzo suočila sa nekoliko poteškoća. Prva stvar, pokazalo se da jedinice sa brzim izviđačkim jedinicama nisu stigle. Odmah zbog toga je taj general Urquhart morao odustati zapravo od iznenadnog napada udara na most. Drugo, pokazalo se da su njihova sredstva veze, odnosno radio stanice, izrazito slabe i nekvalitetne. Britanci su se inače jako žalili na slabu kvalitetu tih svojih radio uređaja koje su oni imali, a posebno su bili nezgodni na terenu reljefu gdje su oni spustili, gdje je teren izrazito šumovit i brežuljkast. I oni naprosto, bojna s bojnom praktički nije mogla komunicirati. I ta prva bojna, odnosno jedna bojna prve divizije se probila blizu mosta, druge dvije se nisu probile, ali su naletile na dijelove tog drugog SS oklopnog korpusa. To je zapravo bila treća nesreća, što su naletile na te dijelove korpusa. Međutim, treba kazati da se i ta prva bojna zapravo sasvim slučajno probila tako blizu mostu. Naime, general Harter, zapovjednik 9. SS oklopna divizije, kad je vidio što se spreme, kad je vidio kakvom desantu, o kojoj veličini je naprosto riječ, naprosto na jedan mali puteljak nije pazio, ali zaključio da je to najmanje važan put. I baš po tom najmanje važnom putu se ta jedna bojna uspjela probiti dosta blizu mosta, što se kasnije pokazalo zapravo vrlo pogubnim za tu samu bojnu, ali ona ostala odsječena gotovo cijelo vrijeme arhemske operacije. Prije početka operacije Market Garden, general Maxwell Taylor, zapovjednik američke 101. divizije, trebao izabrati. Želi li u jedrilicama prevesti više vozila ili topova? I Taylor, veteran padobranskog ratovanja, odabrao je vozila. Njegova divizija trebala se iskrcati najbliže polaznim položajima britanskog 30. korpusa. 101. je trebala na brzinu zauzeti sve mostove preko rijeka i kanala. Topničku potporu dobit će od britanskih postrojbi, koje će se prema planu za nekoliko sati spojiti s američkim padobrancima. Sve je išlo prema planu. Zauzeti su mostovi preko rijeke A i Willemsova kanala. Zauzet je automobilski most preko rijeke Domel. Ali Britanaca još nije bilo. Američki padobranci krenuli su sjeverno od Eindhovena, zauzeli su most u Bestu i krenuli prema glavnoj nagradi, mostu preko Wilhelminina kanala. Ali taj most digla u zrak njemačka vojska. Ipak američki padobranci uspjeli su preplivati rijeku, organizirati mostobran i počeli su izgradnju pontonskog mosta. Središnji stup mosta je bio neoštećen, pa su inženjerci 101. zračno-desantne divizije mogli započeti s izgradnjom privremenog prijelaza. Stigla je i pomoć iz sasvim neočekivanog izvora. Nizozemski građani su izvijestili da je neki poduzetnik u obližnju garažu smjestio znatnu količinu drvene građe, što ju je kupio na crnoj burzi. Za sat i pol vremena inženjerci su izgradili prijelaz preko kanala, iskoristivši stup mosta i drvenu građu. Ali za dovršenje mosta trebala je stići oprema koju su imali britanski inženjerci, a 30. korpus još se nije probio do kuda se trebao probiti. Već u početku je operacija Market Garden kasnila. To isto bio jedan od problema, dakle, ne samo koliko valova desanta prvog dana, nego i u koje doba ih desantirati. Oni su ih odlučili desantirati u doba ručka, što ne znam, možda je netko razmišljao da se ljudi punog želuca neće boriti, ali ih se bez problema moglo vidjeti i čuti da dolaze, jer su oni pali doslovce negdje oko pola dva. Britanci su, odnosno Amerikanci su imali doista nešto malo više sreće. 101. zračno-desantna divizija je zapravo najbolje desantirana. One su gotovo sve ciljeve koje su trebali ostvariti prvog dana ostvarili, ali one su suočili s jednim pak sasvim drugim problemom. Njih je lokalno stanovništvo usporilo. Konkretno u mjestu Sonih je lokalno stanovništvo jako usporilo, jer su ljudi tad već
više od 4 godine željno čekali oslobođenje, došli su oslobodelji, sad oslobodelji nisu mogli baš odmah nastaviti dalje. Trebalo se malo prvo pogostiti po kućama, trebalo je prvo malo izaći u susret razdraganom stanovništvu. 82. je desantirana u širem području Nijmegena i ona je imala za zadatak osvojiti nekoliko mostova i otvoriti baš put prema Nijmegenu, gdje se nalazio taj glavni cilj te divizije, to je veliki most, više od 400 metara dug na rijeci Val. I oni isto nisu dosta loše pali, oni isto tako nisu imali nekih naročitih problema prvih dana. Međutim, prvog dana je zakazala kopneni dio operacije. On je počeo na vrijeme kako je planirano, dakle u 14 sati, točno u 14 sati i 35 minuta su tenkovi pokrenuti. Pola sata prije toga je započela topnička priprema. Međutim, 30. korpus je krenuo puno sporije, posebno njegova gardijska oklopna divizija, puno sporije nego što se očekivalo. Tako da će se vrlo brzo pokazati nešto što je bilo matematički teško ostvarivo, ali mi je uspjelo ostvariti u prva dva dana, dakle od 17. do 19. rujna, u odnosu na ciljeve, je 30. korpus, dakle u roku 48 sati, uspio kasnije 36 sati u ostvarenju sa ciljevima. Što je imalo veoma ozbiljne posljedice upravo na one koji su bili najviše istureni, a to je prva britanska zračno-desantna, jer se naravno kasnilo u spajanju na kraju s njima i na kraju se s njima nije ni uspjela spojiti. Kad je počeo saveznički desant na mostove u Nizozemskoj, feldmaršal Walter Model, zapovjednik grupe Armija B, uživao je u svom ručku. Kad je dobio vijest da se padobranci iskrcavaju oko Arnhema, pomislio je da im je on cilj. Feldmaršal je pokupio svoje stvari i otišao iz hotela. U bijegu mu se otvorio kovčeg i na pločniku ispred hotela ostalo je feldmaršalovo donje rublje. Waltera Modela nisu bez razloga zvali Führerov vatrogasac. Bio je odan Hitleru i nacističkom pokretu. Bio je prvi visoki časnik koji je nakon neuspjelog atentata na Hitlera izrazio svoju odanost Führeru. Model je bio sjajan u obrani. Hitler mu je davao zapovjedništva na područjima istočnog fronta koje su bila osuđena na propast. Model je uspijevao spasiti njemačke postrojbe od propasti. Model je imao i težak karakter. Kada bi stožerni časnici saznali da će im on doći za zapovjednika, masovno su tražili premještaj. Model se često svađao i s Hitlerom. Zapravo je bio jedan od rijetkih njemačkih zapovjednika koji su se znali suprotstaviti Adolfu Hitleru. Povjesničar Carlo d'Este u Modelovom životopisu objavljenom u knjizi Hitlerovi generali piše: iako je Hitler više volio Modela od stare pruske garde i iako mu se divio, čak je i njemu znalo biti neugodno u Modelovu prisustvu. Godine 1942. nakon jedne posebno neugodne svađe, Hitler je rekao ljudima oko sebe: jeste li vidjeli te oči? Vjerujem mu, ali nikad ne bih služio pod njim. Nakon bijega iz hotela, Walter Model je preuzeo zapovjedništvo nad njemačkim snagama i polako je počeo uništavati savezničke padobrance. Ipak su zapadni saveznici taj dugi, uski sag počeli nekako stvarati. Međutim, Njemačka, odnosno Wehrmacht, odnosno Model je vodio jednu izvrsnu, vrlo fleksibilnu obranu sa onim s čim je raspolagao. On tamo nije raspolagao bog zna kako velikim snagama. Činjenica je da se on nije ni susreo sa, ne znam, pola milijuna vojnika. On se susreo sa 3 padobranske divizije, i to nekompletne zapravo, sa jednim britanskim korpusom kojeg su polako, ali vrlo, vrlo oprezno po bokovima nastavila pokriti još 2 korpusa. Ono što se saveznicima dogodilo je to da kada bi oni uspjeli prodreti i doći do nekakve točke, oni kad su u trenutku kad su mislili da su osigurali Eindhoven i da su već, samo što nisu riješili problem Nijmegena i nakon toga mogu kao mirno nastaviti prema Arnhemu, njima se dogodilo da su u pozadini, upravo zbog tog uskog saga, se morali vraćati nazad, jer su im najmanje u 2 navrata kompletan taj koridor Njemci uspjevali presjeći. I to na 2 različita mjesta da nam je bilo zamune. Jedan 22. drugi po 24. rujna, što je značilo naravno jako usporavanje, što značilo da se trebalo temeljito vraćati nazad, da je trebalo kompletne oklopne jedinice vraćati nazad, pa onda u doba kada se recimo na istočnom bojištu vode bitke u kojima sudjeluju stotine tenkova, ta britanska gardijska oklopna divizija se hvali s time što je do nekog mjesta u Nizozemskoj uspjela prodriti s 5 tenkova, od kojih su 2 duše zaustavljena, ali 3 su uspjela nekako preći most.
padobranci iz prve britanske divizije nisu imali sreće od početka. Početkom rujna 1944. dolazak feldmaršala Modela iz Osterbeka izbacio SS bataljun za obuku i popunu, koji je bio pod zapovjedništvom bojnika Sepa Krafta. Bataljun je morao potražiti novo mjesto za tabor i Sep Kraft je odabrao šumu uzduž ceste koja je vodila od Osterbeka do Arnhema, kod mjesta Wolfheze. A cesta se nalazila točno između zona na koje su se 17. rujna 1944. trebali iskrcati padobranci prve britanske padobranske divizije. I kada su se padobranci iskrcali, odmah su se našli u borbi. Plan o brzom zauzimanju mosta u Arnhemu već je tu dobio težak udarac. Kako su išli sati, bilo je sve gore i gore. Tek naveče su padobranci pod zapovjedništvom pukovnika Jacka Frosta, među njima je bio i satnik Eric McKay, došli do mosta. I uspjeli su zauzeti samo njegov sjeverni dio. Na jugu su se razmjestili grenadiri sastava 10. SS oklopne divizije Hohenstaufen. Predvodio ih je 21 godinu star Gruppenführer po imenu Alfred Ringsdorf, veteran Istočnog fronta. Cornelius Ryan piše: u sumrak se grupe počeše uvlačiti u zgrade da bi istjerale Britance. Ringsdorfov cilj bila je velika crvena zgrada. Rekoše mu da je to škola. Napredujući prema zgradi, skupina brzo naiđe na budne britanske strijelce koji su prisilili Nijemce da potraže zaklon u obližnjoj kući. Razbivši prozore, SS-ovci otvore vatru. Britanci zauzmu zaklon u susjednoj kući. Započne žestoki vatreni okršaj. Britanska je vatra bila pogubna, sjeća se Ringsdorf. Nismo se smjeli uopće pokazati. Ciljali su ravno u glavu i ljudi su pokraj mene počeli padati svaki s malom rupom na čelu. Daljnji problem je bilo neprecizno bacanje iz zraka od sanitetskog materijala, hrane, municije i tako dalje. Tako da je zapravo većina, ali doslovce većina svega što su saveznici izbacili iz zraka ne bili ojačali prvu padobransku britansku diviziju, zapravo završilo u njemačkim rukama. Sama bitka za Arnhem nikad nije postala ono što ona trebala biti. Ona je bila planirana kao bitka za most. Ona zapravo nikad nije uspjela postati bitka za most, jer se Britanci nikad nisu uspjeli razbiti do te mjere da bi mogli zaista napasti most i ugroziti ga. I ona je nakon otprilike dva dana, najkasnije 19. ili najkasnije 20. ujutro, postala bitka za opstanak prve britanske padobranske divizije. Naprosto vidi po nekim veoma sitnim detaljima. Britanci su mislili da će oni relativno lako obračunati sa već onima s kojima će se susresti. Ono, ponavljam, ne znajući da ih tamo čeka jedan nepotpuni, ali ipak SS oklopni korpus. I prvog dana su ušli u jednu zgradu koja je ušla u povijest kao gostinja Svete Elizabete. I zamorali su domaćine, ne bili im oni malo pripomogli, jer oni će tamo u njihovom gostinci, u dvorištu tog gostinca postaviti jednu malu ambulantu koja na duše vjerojatno neće puno trebati, ali eto, zlu ne trebalo, neka im tu bude ta ambulanta za tako ako se netko ozlijedi, netko bude ranjen i tako. Na kraju, samo nekoliko dana kasnije, dakle negdje već 23. četvrtog, da ne govorimo 25. i samo finalu 26. rujna, to je postala de facto prava ratna bolnica, samo što nije imala sanitetskog materijala. I više nije bilo govora o tome da su britanski vojnici fino nježno raspravljali sa domaćinima, hoće li im dati možda komadićak dvorišta, nego je naprosto cijeli taj gostanjac sa kompletnim dvorištem bio pretvoren u golemu ratnu bolnicu. To samo pokazuje koliko su zapravo te pripreme za operaciju bile aljkave. Američke divizije 101. i 82. zauzele su većinu svojih ciljeva, ali 30. korpus je kasnio pa su te postrojbe došle pod sve veći pritisak njemačkih snaga. A britanski padobranci u Arnhemu sada su vodili bitku za preživljavanje. U nekoliko zgrada sjeverno od mosta padobranci su očajnički zaustavljali njemačke napade. Borba je bila okrutna, sjeća se Ringsdorf. Potiskivali smo ih iz prostorije u prostoriju, metar po metar, uz teške gubitke. Bila je to neprestana borba na bliskom odstojanju, prsa o prsa. Engleza je bilo posvuda. Ulice su većinom bile uske, ponegdje široke samo 5 metara. Pucali smo jedni u druge s udaljenosti od svega nekoliko metara. Morali smo se boriti za svaki pedalj osvojenog tla, čistiti jednu prostoriju za drugom. Bio je to pravi pakao.
Ulične borbe bile su sve žešće. Britanski su padobranci odbijali napade, ali sad su već gadno krvarili. Jedino što ih je moglo spasiti bilo je spajanje s 30. korpusom. A Montgomeryjev ambiciozni plan već je prvog dana krenuo u propast. Točno u 9.30 ujutro 18. rujna kaplar Don Lamb, koji je stražario na krovu kuće na sjevernom dijelu mosta, povikao je da stižu tenkovi 30. korpusa. Ljudi pukovnika Frosta bili su presretni. I na drugom kraju ulice, gdje se smjestio satnik McKay sa svojim ljudima, već se mogao čuti zvuk tenkovskih motora. Jedan od njegovih narednika, veteran koji se borio 1940. otišao je na krov i pogledao tenkovsku kolonu. Sišao je niz stepenice i rekao: to su njemački tenkovi. I to je bio kraj. 30. korpus se uspio čak već 18. rujna stupiti u kontakt sa dijelovima 101. zračno-desantne divizije. I čak su uspjeli postaviti nekakve pomoćne mostove, nešto malo tenkova su uspjeli gurnuti, ali kažem, već 19. rujna se pokazalo da on kasni 36 sati, dakle u 48 sati uspio zakasniti 36 sati. Ono što se dogodilo, da, naime, tu su postali još neki dodatni problemi u opskrbi, i to zračnoj opskrbi, naime, ona je toliko loše funkcionirala da je 101. koja je bila prva, i dakle, to je bila prva po redu naprosto, i to je bila divizija koju se moglo i moralo najlakše opskrbljivati svim potrebnim, je 19. rujna dobila, pa zavisi kako u čemu gledamo, ali otprilike do 40% potrebnoga. Vrlo konkretno, od 68 topova koliko je trebalo dobiti tog dana, dobila ih je 40. Od skoro 400 jedrilica kojima je trebalo biti dostavljen razni materijal, sletilo ih je tek nešto više od 200. 19. rujna je ta 30. odnosno dijelovi su ipak uspjeli stići do Nijmegena, dakle uspjeli su probiti Eindhoven, uspjeli su doći do Nijmegena, međutim pokazalo se da je i tamo situacija daleko teža od očekivanog. Druga stvar, oni su naprosto u nedovoljnom broju probili, jer su imali stalno problema sa bokovima i sa njemačkim bočnim udarima, koji naprosto u tom trenutku nisu znali kako amortizirati i kojom snagom ih lomiti, plus toga su imali nešto problema i sa lošim vremenom, što je naravno išlo na ruku Njemcima, uglavnom je bila magla ili niska na oblaka. I kazah najkasnije 20. se zapravo shvatilo da od te operacije neće biti ništa, i da ako se uspije zadržati Nijmegen kao nekakvo vršak nekakvog koplja u cijeloj toj karti, da će to biti vrhunac. Taj jedan most u Anhemu ostao je nedostižen za savezničku vojsku. Spajanje s američkim padobrancima bilo je sporo i mučno. Spajanje s britanskim padobrancima nije dolazilo u obzir. Na sjevernom dijelu mosta polako je slabio njihov otpor. Ljudi satnika McKaya, koji su došli najbliže mostu, bili su na izmaku snaga. Cornelius Ryan piše: ljudi su bili iscrpljeni i prljavi, pisao je McKay, tako da bi mi se smučilo kad bih ih pogledao. Mršavi i ispijeni, upaljenih očiju podlivenih krvlju, u prljavim borbenim odijelima na kojima je posuda bilo krvi. Dok su ranjenike prenosili stubama u podrum, McKay primijeti kako se na svakom odmorištu između niza stuba krv sakupila u lokve, da bi se onda u malim kanalićima cijedila niza stube. Preostalih 13 ljudi okupilo se u dvojke ili trojke, što su držale položaje koji su zahtijevali barem dvostruki broj ljudi. Čisto je bilo samo oružje. I tako je završila jedna od najambicioznijih savezničkih operacija u Drugom svjetskom ratu. Umjesto da skrati rat, operacija Market Garden imala je sasvim neke druge posljedice. Govori Tihomir Ponoš, profesor povijesti i novinar Novog lista. Pa spašeni su nekakvi dijelovi prve britanske divizije, koja je od 9000 ljudi imala gubitke 7000. Gubici su dakle poginuli, ranjeni i zarobljeni. Imalo je još jednu posljedicu čisto što se tiče trštine, naime nisu Britanci bili ti prvi koji su prešli Rajnu, nije Montgomery taj prvi koji je prešao Rajnu, to malo kasnije prvi napravio Patton i Amerikanci. Imalo je nadalje ozbiljnu posljedicu zastoju daljnim ofenzivnim operacijama, posebno na tom sjevernom kraku zapadnih saveznika. Nakon dosta velikih uspjeha u srpnju i kolovozu, rujan i ta operacija Market Garden je zapravo bila prva naznaka
krize koju će zapadni saveznici imati zapravo do 45. na zapadnom bojištu. Poštovani slušatelji, slušali ste povijest četvrtkom emisiju obrazovnog programa Hrvatskog radija koju su za vas pripremili glazbeni urednik Maro Market, tekst čitao Ivan Kojundžić. Emisiju snimio Zoran Brajević, a uredio i vodio Dario Špelić. Lijep pozdrav i do slušanja.